evo nas opet danas, idemo u jedan izlet, šetnju istočnim obroncima Ivanščice. Znači, idemo ovdje do ruševina Puste Bele i do parka Stani, tako nešto piše na komutu. Znači, danas idemo šetnja Ivanščicom. Evo, parkirali smo se ovdje kod ribogojilišta Bela, vidite, piše Bela ribogojilište. Tu se pastrve mogu kupiti inače. Evo, tu smo se parkirali, sad idemo ovdje gore do prvi cilj, ruševine Puste Bele. I onda nakon toga idemo do park Stani, tako piše na komut ruti. Sad nisam nikad bio, pa vidjet ćemo o čemu se radi. Uglavnom put ide prema vrhu Veliki Lubenjak, prema Grebengradu. Ovdje je od Bele, mi to zovemo pod Belom. Znači ovdje, tu gore je izvor vode. Kod tog izvora vode često znaju ljudi doći odmarat u šumi. A ovo je malo niže kod ribogojilišta. Znači tu smo stali. I sad idemo do ruševina Puste Bele. Evo samo još jedna stvar. Da pokrenemo navigaciju. Evo ga ovako, Bela, Pusta Bela. Stani park. Evo, pokrenuli smo navigaciju, ne znam koliko će se vidjeti, nije ni bitno. Bitno da uživamo u prirodi i u lijepoj šumi. Evo ga. Pa idemo do prve zanimljivosti. Malo smo se izdigli iz šume, evo i ovdje imamo lijepi već pogled na dolinu Bednje. Znači ovdje ispred nas je Bela. Pa lijevo vidimo, to jest odmah ovdje u blizini vidite ovaj krov crveni, oko njega drveće. To je Bela, baš dvorac veliki. Bela, poznati. A ovo tamo je naselje Margićan, ja mislim. Tamo di crkvu vidite. Tu u blizini je znači Bela i tamo još vidimo, ne znam, druga neka naselja i sela. Evo, pa idemo dalje ovdje gore prema Pustoj Beli. Evo, mi sad idemo za Pustu Belu, stigli smo iz ovog smjera Ledinec vagon. I kad se spustimo s Puste Bele, onda idemo prema Čevo, Grebengrad. Ovdje tamo. A sad idemo ovdje gore. Pusta Bela. Sve je označeno, tako da nemate problema. Tu smo, evo pokraj one velike zidine, ulaz. I sad izgleda ulazimo točno na područje ruševina. Da idemo zidinu još jednom. Pokrite, zidine smo stigli i da vidimo sad ovo područje. Obraslo šumom, ne znam koliko će se vidjeti ostatak. A vidi se oblici. Evo, tu je kao jedan dio vjerojatno utvrde. Ovdje je drugi dio. Ovdje ima još ostatak. Pa vidi se
to dosta lijepo. Ovdje je još jedan zid. Dosta veliko. Tulja sa žigom vjerojatno. E tako, rubovi izgledaju. Vidimo to malo bolje. Evo ga. Nekakva jama. Još ruševina. Ima dosta zidova. Jako je god sam slike i snimke vidio. Opa, ovdje je visoko. Svi imaju onako, onako jednu sliku ko da je ovoliko, evo tako malo kamenje, to je to. A zapravo ima koliko hoćete. I zidovi još se vide ostaci. I obrisi se super vide. Čak je i žik, označeno staze. Evo, to sve je područje. Točno se vidi da je tu područje utvrde. To jest, ne znam da je utvrde, je stari grad. Pusta bio. Raspelo. Za sve vjernike, evo ga. Ajde, vidite. Još jedno mjesto. Opa. Evo, još sidina. Da idemo sad dođe dolje. Evo ga, stojimo na rubu neke zidine. Znači tu je, tu se vidi kako nije lako osvojiti ovakvu utvrdu ili grad. Dalje. Evo ga, kontrolna točka 3. Tu je očito neki planinarski put. Žik. Pusta bela. Žik je jako lijepi. Ali mi ne uzimamo žigove. Puste bela. Ikona, još jedna krunica na zidu. Evo, da me vidite. Da me vidite kod puste bele. Evo ga žik, kontrolna točka 3. Čak nešto izgleda ima unutra. Što je s jednom rukom, ne mogu vam pokazati. Da probamo ovako. Da probamo ovako. Izvadimo s kamerom. Ima čak i tinta za žik, penkale. Nekakva knjižica. Super.
svoj imat, niti svoj žig i tintu. Tak, vratili smo. Tako je vraćeno na mjesto, to uvijek vraćate. Vjerojatno znate ako se bavite planinarenjem ili nečim. Čuvajte znakove, čuvajte prirodu, čuvajte staze, zidine, žigove, tuljce, tako da bi i drugi planinari, braća, mogli također doći, vidjeti oznake, vidjeti put, ne zalutati, skloniti se ako je sklonište. Opa. A, tu je još nešto. Uzeti žig, slikati se. Znači, čuvajte okoliš, prirodu i oznake, puteve i sve to. Još malo zidina. Kuda ovdje gleda pogled. Malo gore na šumu. Evo, lijepo, lijepo. I malo ovdje dolje. Baš pogleda u šumi smo. Tu treba doći u proljeće ili jesen. Kad još nema lišća. Pusta bela. Zapravo jako lijepo. Jako lijepo i u dobrom stanju. Evo ga. Posjetite. Znači, dođete onda dolje do Bele. Do uzgajališta pastrva. Tamo se parkirate i pa relativno laganom stazom i putem. Dobro je označeno. Dođete ovdje skroz do Puste Bele. Vidjeli smo Pustu Belu, ruševine. I sad, evo, polako napuštamo ruševine Puste Bele, idemo do parka Stani. Da vidimo šta je to. Nikad nisam bio, pa da vidimo. Da li je to kakvi spomenik, da li je jako lijepo uređeno. Ko zna, ne znam, piše park, znači nešto lijepo bi trebalo biti. Evo ga, idemo istim putem kojim smo stigli, dolje do onog znaka kojeg ste vidjeli. I onda idemo prema Grebengradu, prema Čevu. Ovdje je ulaz.
evo ga, tu smo, stani, park stani. Ha, koliko vidim, nije to baš nešto. Usred šume, ne znam da li je stvar u drveću ili čemu, ali zapravo nema ništa posebno. Više stani, ali ništa posebno, neko malo drveće. Da li je to zbog raznolikosti drveća, zbog čega, ne znam. Nema nikakvih oznaka. Nikakve table. To stani. To je tek toliko. Istražili smo ovako sve okolo, ali ništa. Ništa, jedno veliko raskriži. Usreću. Zapravo i nema nekog razloga da idete ovdje. Da vam budem iskren. To je to. To je taj stani. Šuma, park, šta već. Ima razni vrsta drveća, to je jedno što vidim. Vidim lipa, ora. Ne znam koje su još ovo ostale vrste. Evo, to je zapravo to. I sad idemo tu gore prema jednom vrhu. Ne znam šta je ovdje. Idemo prema jednom vrhu. I vidim. Možda ćemo nekako kroz šumu moći se vratiti, pa skoro tamo do Puste Bele direktno. Tako da to možda ću probati u povratku. A možda se i ne može, ako se ne može ništa. Nema ama baš ništa zanimljivog. Samo priroda. Ništa, idemo do tog vrha pa se vidimo gore i spuštenje. Evo nas ovdje malo prije vrha i šuma je porušena, čak imamo i pogled. A pogled je nekud, ne znam, prema Novom Marofu ili Varaždin Bregu. Nešto tako. Vidite. A ovdje tamo negdje je vrh. Znači još moramo doći do vrha. I evo nas, tu smo na vrhu, to jest mrvicu smo prošli vrh. A vidite, ima ovdje nekakva oznaka. Nešto piše, AM. Nešto tako. Na stabu. Ali u biti najbolja stvar je ovo. Evo nam pogleda na Varaždin. Vidite, Varaždin ko na dlanu. Evo ga. Vidi se i Drava, jezero, akumulacijeno. Predivno. Ova dolje sela. Dolje smo se mi parkirali. Dolina Bednje. I evo pogleda. Znači, sada se nalazimo ovdje kod najviše točke. Ona šuma stani, ono baš i nije nešto bilo, ali zato je ovaj vrh predivno. Predivan. Evo, pogled izvrstan. Varaždin. Sve se vidi. Tu su još neke planinarske oznake. Da vidimo šta je to. Tu već negdje dolje u blizini bi trebala biti Pusta Bela. To jest onaj put
kojim smo stigli. Tako da, nadam se da ćemo se moći samo spustiti tu dolje. I za čas smo se vratili. Vidite to. Dolina. Ok, Varaždin. A evo, strelice su na drvu. Vjerojatno ćemo moći tu dolje. Tako da probat ćemo tut. Evo kada još malo vidite i uživate u pogledu. Ću ovdje malo bolji pogled na Varaždin. Ovo desno, ovaj veliki vrh, mislim da je to Čevo. Vidite ovo desno od Varaždina. Iz Čeva je isto predivan pogled na Varaždin. Evo, sad vidite mene. Znači, tamo je Čevo. I dolje je Varaždin. Ne znam, nema... Planinarske oznake jesu, ali nema nigdje nikakvi žig, natpis, kako se vrh zove. Nigdje ništa. Tako da ne znam. Ne znam zašto nema ništa. Probat ćemo ovdje skratiti put, ne samo zbog duljine puta, jer se ide sve okolo, sve u krug, nego i zbog komaraca. Da izbjegnemo, tamo su doline, onako grabe i puno je vlage, vode i milion komaraca. Ne puše vjetar, ovdje na vrhu malo vjetar puše pa ih razbaca. A u tim grabama nema vjetra i ima ih milijardu i jedan komarac. Tako da ovuda dolje ćemo ih probati izbjeći i odmah se vratiti do Puste Bele i dolje do automobila, znači do ribogojilišta gdje se pastrve uzgajaju. Evo sad ću vam još ovdje tamo pokazati malo. Ima pogled na lijevu stranu, isto na šumoviti dio. Prema Novom Marofu i pod rutama i tako. Da vidimo kakvi su to tu natpisi. Hajde. Ne znam. Nema žiga, nema ništa, vrećica. Ako je neko tu iz kraja i zna o čemu se ovo ovdje radi, nek komentira dolje ispod, neka objasni da svi znamo. Evo. Pogod je iznenađujuće dobar. Nisam tu očekivao neki pogod. Znam da je šumoviti krajolik. Tako da mislio sam da nema ništa, ali evo, zapravo ima. Na drviću. I sad ovdje sam vam, evo, samo da vam pokažem, ovdje na lijevu stranu, tu je isto sve očišćeno, ima pogled na goru, na šumoviti dio, pogled prema istoku.
Ovdje je super jer puše vjetar, vjerojatno čujete. I nema komaraca. Komarci ne mogu po ovom vjetru. Da bar ovak puše cijelo vrijeme, onda ne bi bilo ni jednog komarca. Vidite, tako su mali ovi pogodi. Kroz šumu. A vidim, dosta se ruši, tako da možda će uskoro biti i veliki pogodi kroz šumu. Evo, to sam vam htio pokazati. Vidite taj pogod. A ovdje tu je, ja mislim, evo, točno ovdje, tu je taj najviši dio. Najviši dio ovdje, pa ću vam pokazati na ruti. Vidite to, mi smo stigli ovim tamo. Zapravo točka 3 je još tamo malo dalje. Točka 3 je kao vrh. Pa vidite, tu smo gotovo kod točke 3. A vidite kak je blizu ovaj put dolje. Super blizu prema Pustoj Beli. Ovo crveno kud smo prošli. Tako da, nećemo se vraćati u Vut, opet sve unatrag, nego ćemo probati ovdje dolje. Možda su ove oznake da put vodi prema Čevu. Možda to znači. Ovdje čak i vidite malo stijene. Mislim da su to penjačke stijene u podrutama, iznad Bugarske. Vidite, tamo je pokojec. Aha, sad smo na ovom brdu koje gledamo tamo sa stijena. A ovdje baš kod točke 3, tu isto ima pogled malo na desno, pa ću mi to pokazati. Da se barem vidi malo ovdje kroz šumu. Baterija nam je na 10%. Nisam uzao dodatnu bateriju, tako da morat ćemo manje snimati povratak. Opa, vidi se dolje malo i dvorac. Barem ga ja ovako uživo vidim. To je Bela. Znači, točno smo iznad Bele. Još jedno ovdje. Stijene iznad. Penjačke stijene. I evo, još jedno taj pogod. Kroz šum. Sad smo točno na onoj točici 3. I vidite, i lijevo i desno. Pa idemo dalje, vraćamo se prema Pustoj Beli. Ovdje smo točku 3, sve smo razgledali. Ne znam koliko se vidi, ali kroz šumu su pogledi. Pa idemo. I evo nas, ovako, ispraznila mi se baterija, pa ćemo kraj snimiti ovdje kod mene u voćnjaku. Nažalost, nismo uspjeli doći do kraja, a nisam uzeo dodatnu bateriju, mislio sam da će mi dovoljno dugo trajati.
Pa evo ga, da vidimo kao inače koliko smo to hodali. Evo ga, samo da nađem rutu. Tako, završeno. Evo ga, vrijeme hoda 3 sata i 6 minuta, 11,4 km, 510 metara uspona i spuštanja. Znači čak smo dosta hodali daleko po udaljenosti i uspona je bilo dovoljno. Znači ovdje neki manji vrh pokraj Bele, pokraj Puste Bele. Nabrao sam čak i neke, ne znam, mi to zovemo lisičarke. Takve vrste gljiva, one žute. Bilo ih je dosta pa sam njih brao i to je isto jedan od razloga zašto mi se baterija sprazna. Evo, to bi bilo to za danas. Kao uvijek, lajkajte ovaj video, pretplatite se, podijelite s prijateljima planinarima. Ne propustite moj serijal Svi hrvatski vrhovi, gdje ja obilazim sve vrhove u Hrvatskoj. I vidimo se u sljedećem obilasku, negdje ovdje Ivanščice, Medvednice, šta će već biti, negdje u blizini, pa da uživamo u prirodi. Evo, to bi bilo to za danas, pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.